međunarodne organizacije, koliko je great hours, kao što vidite iza mene. Znači da bi Vojvodina ovom prilikom bi se i zahvalio samoj organizaciji na prihvaćanju našeg članstva i izvršnoj direktorici gospođi Kristini Auge koja je radila u suradnji sa mnom, znači na samoj promociji Vodotornja i ulasku u ovu veliku međunarodnu organizaciju. Kroz studeni mjesec isto tako i za Republiku Hrvatsku. Hvala lijepo. I pokazali cijeloj Hrvatskoj primjer gdje može i gdje zaslužuje biti. Sve ostalo je povijest. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Ima, ajmo reći, observation deck, odnosno da ima vidikovac i da ima pristup samo vidikovcu za sve posjetitelje. Stoga i kad priča sama o ulasku, odnosno o pristupanju ovoj međunarodnoj organizaciji se razvila čak i početak. Puno više direktor, pa vam može i o detaljima, ali doslovno znači unutar pojedine države tu je strašno velika konkurencija ko će ući, ko će upasti u taj krug, jer naprosto kad otvorite, a ja vas pozivam da posjetite stranice ove asocijacije, odnosno federacije, vidit ćete da tu na području cijelog SAD-a ima 6 ili 7 objekata, jednako tako u Kini 3 ili 4, da cijela Rusija ima samo jedan objekt, znači apsolutno Francuska 2 objekta, na primjer,